Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Jesen donosi niz tužnih vukovarskih obljetnica. Prisjetili smo se žrtava velikosrpske agresije nad mještanima Sotina, malog mjesta koje je izgubilo 68 svojih stanovnika, a njih 13 još uvijek nije pronađeno. Obilježena je i 33. godišnjica tragične pogibije general bojnika Blage Zadre i pukovnika Alfreda Hila. Grad Vukovar ne zaboravlja svoje heroje i žrtve, o čemu među ostalim danas razgovaramo u današnjoj emisiji s našim gostom, pročelnikom Upravnog odjela za obrazovanje, sport i branitelje grada Vukovara, Darkom Dimićem. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Lijepi pozdrav vama i svim gledateljima Slavonske televizije. Krećemo, kao što sam rekla, ovu emisiju s ovim vukovarskim tužnim obljetnicima. Znamo, listopad, studeni su u tom znaku. Blago Zadro, definitivno legenda Domovinskog rata, čije herojstvo i žrtvu ne smijemo nikad zaboraviti. Obilježili ste programom Heroj Trpinske ceste. Da, mjesec listopad je zasigurno mjesec koji prethodi najtužnijem mjesecu u gradu Vukovaru. To je dakle studeni u kojem se dogodila tragedija Vukovara, gdje je pao u neprijateljske ruke, gdje je zapravo počinjen jedan veliki zločin, jedan zločin nad braniteljima, civilima koji su udjeljivali 3 mjeseca tako u jednoj sili koja je bila vodeća sila u Europi tada u to vrijeme. Ono, dobro ste rekli da moramo obilježavati da se zapravo takvi događaji nikad ne bi zaboravili, pa tako vrlo je bitno obilježiti sve ove obljetnice, ne zbog nas živućih koji sad smo u gradu Vukovaru, koji imamo određeni broj godina, nego zapravo zbog naše djece, naših unuka, koji jednostavno moraju kroz ovaj dio obilježavanja zabilježiti te tragične događaje kako se oni uistinu ne bi više nikad ponovili, ne samo u gradu Vukovaru, nego i na prostoru cjelokupne Europe i svijeta, jer dosta je bilo zločina, dosta je bilo ponašanja neodgovornog određenih pojedinaca. Mi smo to svi osjetili na svojoj koži, gotovo nema obitelj u gradu Vukovaru koja nije stradala na ovaj ili onaj način materijalno svi, a i u ljudskim žrtvama veliki, veliki dio obitelji je osjetio na svojoj koži što znači agresija, što znači divljanje jedne okupatorske sile koja je pokazivala svoj bijes upravo na građanima Vukovara. Da, na toj žrtvi je nastala zapravo stvorena Hrvatska u kojoj danas živimo. Apsolutno, grad Vukovar je i utkao svoj veliki doprinos u stvaranju samostalne, suverene, neovisne Republike Hrvatske upravo kroz tu žrtvu, upravo kroz taj dio otpora koji je dao zapravo Zagrebu i tadašnjim ljudima koji su vodili Hrvatsku, kao naš predsjednik Franjo Tuđman, koji je prvi hrvatski predsjednik i za kojeg ja uvijek volim reći da je najveća povijesna ličnost, jer je napravio ono što su mnoge generacije sanjale, koji su davali živote mnogi u hrvatskoj povijesti. Mi smo imali tu sreću da pod njegovim mudrim vodstvom stvori se Hrvatska država i da danas živimo u jednoj slobodi i upravo zato moramo prenositi te događaje na mlade generacije. Ali ono što ste rekli, Blago Zadro, Heroj Trpinske ceste, apsolutno jako me radosti što je ove godine bilo dosta ljudi, veoma veliki broj ljudi. Evo, mogu naši gledatelji vidjeti kako je bilo na toj obljetnici. Mi koji smo gledali i koji svake godine dolazimo i koji smo u organizaciji zapravo tog događaja, jer grad Vukovar je u organizaciji, vidimo da je ove godine bilo značajno dosta ljudi više nego prošle godine. To nas raduje. Raduje nas da dolaze mladi ljudi, da se obilježava, da se sjeća i da na taj način prenosimo ono što je najbitnije mladim generacijama, što se dogodilo i istinu o Vukovaru i Domovinskom ratu. Da, uz Blagu Zadru tu je i Alfred Hill, još jedna legenda. Da, isto tako legenda Sajmišta, koji je isto tako dao svoj život za slobodnu Hrvatsku, dao život za nas koji živimo danas i koji obnašamo određene dužnosti u gradu Vukovaru, koji moramo uvijek imati na pameti, uvijek sve što radimo moramo znati da su neki dali život da bi mi mogli živjeti, da bi mogli raditi i da bi mogli prenositi istinu o njihovoj tragičnoj sudbini. Obilježen je također i dan sjećanja na žrtve velikosrpske agresije nad mještanima Sotina, kao što sam na početku emisije rekla, isto jedna tužna obljetnica, 68 poginulih, odnosno i nestalih. Da, Sotin je prigradsko naselje grada Vukovara i kako je dolazilo do okruženja grada Vukovara, jednostavno agresorska vojska koja je dolazila, ulazila u ta mjesta. Mi smo nedavno imali obilježavanje Čakovaca, Tompojevaca, Mikluševaca, Bokšića, Berka, svih tih okolnih mjesta. Sutra je, u petak je obilježavanje stradanja mještana Lovasa, a u cijelom toj priči je zapravo i Sotin došao na red, koji je, evo,
tih dana 14. listopada, kada je Jugoslavenska armija i četnici ušli u to mjesto, učinjeno je 68 tragičnih sudbina, za koje se još za 13 traga. Na jedan divljački način zapravo oni koji su ostali u tome mjestu, jer je tada civilno stanovništvo i branitelji su izvlačili prema Iloku, a oni koji su ostali, koji su mislili zapravo da ništa nisu krivo učinili i da imaju pravo živjeti u svojim domovima, zadesila ih je upravo ova sudbina. Da, upaljene su svijeće, kao što možemo vidjeti položeno cvijeće, a otkriveno je spomen obilježje mjesta masovne grobnice žrtava iz Domovinskog rata Sotin, Atar Sotinski. Da, dugo vremena zapravo i ovaj u centru Sotina, kada vidimo sada ovaj spomenik, dugo vremena se nije znalo gdje su kosti, gdje su stradali ti ljudi. Zapravo stanovnici Sotina koji srpske nacionalnosti nisu željeli otkriti ta imena. Pa ako nije trebalo reći imena tko ih je ubio, ali nisu htjeli reći ni mjesto gdje su oni ubijeni, dok nije došlo do otkrivanja, pa evo sada je otkrivena i to mjesto gdje je 13 žrtava bilo u Ataru, a oni su premještani jednostavno u skrivanju svojih zločinačkih namjera. Te kosti su premještane sa jednog mjesta na drugo mjesto, čime je još gore učinjena nepravda, ne samo prema tim ljudima, nego općenito prema svemu što se događalo u to vrijeme. Da, kao što znamo, jer istinu trebamo i svjedočiti i što ste rekli i prenositi na buduće naraštaje. Moramo znati što se zapravo ovdje događalo. Jeste, i mene izuzetno raduje, da ne kažem, tražio sam pravu riječ, zapravo da Hrvatska država nikad nije odustala od traženja i izjave ljudi koji su na pozicijama, da to mogu reći, zapravo je bitna, da dok se ne pronađe posljednja nestala osoba, neće se prestati sa traženjem, što je sigurno značajno, što je sigurno dobro. I ja vjerujem u institucije i vjerujem da će one učiniti sve ono svoje što je potrebno da bi se i posljednja nestala žrtva pronašla i da bi svi imali mjesto na kojem se može obilježiti i gdje njihove obitelji mogu doći obilježiti njihove ostatke i dostojanstveno ih sahraniti. Trebamo reći da je u ulici Bana Josipa Jelačića jedan nastao mural posvećen pripadnicima Hrvatske policije Stipi Poletu te braći Ivici i Zoranu Boškoviću. Znamo da je jedan dio policajaca u samom početku stvaranja oružanih snaga u Republici Hrvatskoj, policija je bila ta koja je mogla na legalan način predstavljati oružane snage, tako da su i policajci sudjelovali u obrani grada Vukovara. Zoran i Ivica Bošković su stanovnici Mitnice i udruga policije, predsjednik udruge Ante Ljubić je inicijator toga murala i oni su išli u postavljanje upravo na području Slavije i Vodotornja, od Slavije gore prema Mitnici, prema Vodotornju, gdje su napravili jedan mural koji je grad Vukovar pozdravio, sudjelovao koliko je bilo moguće i vrlo nam je drago što je taj mural osvanuo i što možemo se prisjetiti i svih onih koji su dali svoje živote u obrani grada Vukovara. O tužnim obljetnicama ćemo i vjerujem i u sljedećim emisijama, pogotovo kako se bliži taj studeni. No, ja bih voljela evo sad u ovom drugom dijelu naše emisije da se posvetimo i ulaganjima i drugim obilježavanjima, pa među ostalim obilježen je i Dječji tjedan. Djeca su, vukovarski mališani su posjetili i ured gradonačelnika, poslali su tu i neke poruke, malo su i zapjevali, bilo je svega. Ja sam i na početku kada su djeca iz vrtića došla, rekao na mladima svijet ostaje, na djeci svijet ostaje i da je Vukovar najsretniji grad kada zapravo može okupiti mlade i kada vidimo da se Vukovar demografski oporavlja, da zapravo raste broj vrtićke djece. Nama iz godine u godinu se povećava broj vrtićke djece. Tako to je da jako lijepo i pohvalno. Apsolutno, to je jedna lijepa vijest. Ali ta određena vijest u svakom trenutku nosi određenu odgovornost, jer grad Vukovar kao osnivač dječjih vrtića mora skrbiti i o kvaliteti odgoja i obrazovanja djece predškolskog uzrasta, ali isto tako moramo i osigurati smještaj toj djeci. Još 21. godine mi smo shvatili da su kapaciteti u gradu Vukovaru nedostatni i da moramo krenuti u realizaciju kako povećati te kapacitete i kako omogućiti da sva djeca
dobiju smještaj u dječjim vrtićima. Mi iz godine u godinu otvaramo nove skupine na raznim lokacijama u gradu Vukovaru, ali one nisu neiscrpne. Dakle, te su se lokacije popunile, pa tako smo i ove godine, na primjer, kupili jednu kuću u blizini dječjeg vrtića na Sajmištu, kako bi administraciju prebacili u tu kuću, kako bi na njihovom prostoru mogli otvoriti nove vrtičke grupe i kako bi mogli premostiti ovo razdoblje dok ne dođe do izgradnje određenih objekata. Novih objekata. Mi smo sada u poodmakloj fazi izgradnje dva dječja boravka, jedno na Sajmištu, jedno na Mitnici. Nadamo se, nego sam siguran, da ćemo za početak iduće pedagoške godine tu moći smjestiti grupe i da će nam to biti dobra podloga za novu djecu koja dođu i koja se trebaju upisati. Ali opet, ni ti kapaciteti neće biti dovoljni, tako da smo na Olajnici planiramo i sada je projektna dokumentacija u samoj završnoj fazi, glavni projekt je gotov, građevinska dozvola bi trebala biti vrlo brzo gotova danas ili sutra i onda treba još 23 dana da ona postane pravomoćna. Za to vrijeme se radi idejno rješenje, projekt opremanja, troškovnici i nadamo se do kraja 11. mjeseca da će projektna dokumentacija biti gotova i da ćemo krenuti sa nabavom za izvođača radova i da ćemo do lipnja 26. godine imati taj novi objekt sa 14 novih skupina koji će onda rasteretiti i sadašnje skupine, dovesti do još veće kvalitete kada budemo mogli smanjiti u skupinama određeni broj djece, a i riješiti problem predškolskog odgoja za jedan duži vremenski period, tako da grad Vukovar će po tom pitanju biti ono mjesto gdje će svako dijete moći imati smještaj u predškolskoj ustanovi. Da, idealno. Zvuči, velika je to i važna investicija, dakako. To su investicije ogromne. Dakle, sam vrtić novi bi trebao biti negdje oko 7 miliona eura. Mi smo se prijavili na projekat, za sada smo povukli 2,7 miliona eura od Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih. Tu će biti još i procjene nekih dodatnih troškova gdje se nadamo da ćemo još jedan barem toliki iznos povući, a razliku će onda iz svog proračuna financirati grad Vukovar. Ovi objekti na Sajmištu Mitnici su negdje, tu smo povukli oko 320 tisuća eura sredstava iz ministarstva, a još do 460 tisuća eura će grad Vukovar dati iz svog proračuna. Da, znamo da gradovi i općine ne mogu to sami podnijeti, taj financijski teret, to je veliko opterećenje za proračun. Naravno, bez ove pomoći Ministarstva znanosti i obrazovanja mladih, dakako da ne bi mogli ići u izgradnju ovih novih objekata, jer jednostavno to su ogromna sredstva koje gradski proračun ne može podnijeti, ali mi pratimo projekte. Ovdje se zahvaljujem i Vukovarskoj razvojnoj agenciji i djelatnicima Upravnog odjela za obrazovanje, sport i branitelji koji prate, koji vrijedno rade, sudjeluju u projektima i na taj način dajemo svoj doprinos razvoju predškolskog odgoja u gradu Vukovaru. A onda i odgajatelji i ravnateljica i sve one tehničke službe koje kasnije će imati određeni posao u novim objektima, ali vjerujem da se i oni vesele i raduju jer će to sada biti potpuno jedan moderan objekt koji će davati još i bolju kvalitetu i još sve ono što ide u razvoju i napretku predškolskog odgoja. Raduju se, mogli smo malo prije vidjeti i vukovarski mališani. Moram pitati, evo, kako su oni zadovoljni životom u svom gradu? Evo, što su vas možda pitali, što ih je zanimalo? Jesu li zadovoljni brojem dječjih igrališta, igralima? Znam da i tu pratite i modernizirate koliko god je to moguće. Jeste, i upravo smo napravili i novo igralo u Županijskoj ulici, vrijednosti 44 tisuće eura. Tu je Središnji državni ured za demografiju, sada ministarstvo, sudjelovalo sa 33 tisuće eura, grad Vukovar sa 11 tisuća eura. To je novo igralo. Sada mi u pitanju igrala radimo projektnu dokumentaciju sa svim ostalim igralima u gradu Vukovaru. Gledamo koja su oštećena, koja su dobra, koja ćemo trebati zamijeniti i gdje ćemo još na godinu opet sudjelovati u određenim natječajima i popravljati tu strukturu igrala koja djeci znače puno, jer se na jednom modernom igralu puno kvalitetnije igraju nego na onim starim igralima koje smo mi imali kada smo bili mladi. Da, baš sam htjela reći. Bilo je tu svega. A djeca su bila vrlo
Znamo da su djeca ushićena. Otvorene i iskrene. Jeste. Imali smo i čak u jednom trenutku i mali natječaj ko bi mogao biti ravnatelj, pa su oni birali, ravnatelj gradonačelnik. Pa se jedan dječak sjedio između gradonačelnika i mene koji je kao budući gradonačelnik, gdje su oni kroz igru zapravo rekli i svoje želje i aktivnosti upravo i o tome, o dječjim igralištima i o svem ostalom, a njima naročito McDonald's najviše fali. Znaju djeca, eto, prate trendove kako to funkcionira. Moramo spomenuti i natječaj, tako, za dodjelu stipendija, javni poziv za nagrade izvrsnim studentima. Ni ove malo starije, niste zaobišli, zaboravili. Mi iz godine u godinu nagrađujemo studente za izvrstan uspjeh sa 4,5 do 5 ocjenom. Prije dvije godine je to iznos bio 1000 kuna, pa je povećan na 1250 kuna. Prošle godine smo ga povećali na 200 eura i na taj način pokušavamo izvrsnost nagraditi, izvrsnost prepoznati, dati im na važnosti. I ne samo kroz 200 eura koje će studenti dobiti, to je njima sigurno jedan dobar džeparac, jedan dobar poticaj, ali želimo da se oni vide, da dođu na promociju, da ostali vide, da se isplati biti uzoran, da se isplati biti izvrstan i da zapravo na taj način potičemo i druge da budu dobri. Naravno, mi smo to morali proširiti, tako da smo prošle godine išli sa natječajem za dodjelu nagrada učenicima i mentorima osnovnih škola kojima smo osnivači za prvo, drugo i treće mjesto na državnom natjecanju. Ove godine smo te nagrade proširili pa ćemo nagraditi pored prvog, drugog, trećeg mjesta na državnom natjecanju sa 200 eura isto kao i studente nagrađujemo i mentore i učenike. A za skupnu nagradu, ako je neka ekipa, nogomet, zbor ili nešto drugo, 600 eura. Ali ove godine učenik generacije. To je jedan novitet i na to smo naročito ponosni. Tako da će svi osnovnoškolci, svaka škola moći predložiti svog učenika generacije koji će isto tako biti nagrađen sa određenom financijskom nagradom. Jako lijepo. I nismo htjeli se zaustaviti na tome, nego smo i pored toga što nismo osnivači srednjih škola, nagradit ćemo i učenika generacije iz srednjih škola. Tako da ćemo imati od osnovnih škola preko srednjih škola do studenata jedne nagrade koje ćemo objediniti u jednu manifestaciju i napraviti jednu kvalitetnu priredbu u kojoj ćemo svu onu izvrsnost grada Vukovara željeti vidjeti na jednom mjestu i dati poticaj i ostalima da na godinu budu izvrsni i još bolje. Da se ne kaže da se stalno govori o nekim lošim vijestima, evo, treba prepoznati i istaknuti te mlade pojedince na kojima zapravo i sve ostaje. Naravno. Koji će i dalje voditi i ovaj i grad i državu. I... Tako je. Vrlo je bitno da studenti ostaju u gradu Vukovaru, da oni koji završe fakultete ostaju u gradu Vukovaru, da u gradu Vukovaru dobiju posao, da dobiju mjesto. Vi, na primjer, sada u gradu Vukovaru imate iznimno jednu osobu sa pravnim fakultetom, a vrlo do prije mjesec dana niste imali nikoga. Dakle, svi su zaposleni, velik dio ljudi radi i to je zapravo i ono što je za nas kao gradsku upravu vrlo bitno. I da jednostavno ti mladi se zadrže u gradu Vukovaru, da ne idu iz grada Vukovara, nego da svojem znanje u koje su ulagali i oni i grad prenesu zapravo za dobrobit grada u idućem razdoblju. Ja samo još na kraju da podsjetimo i spomenemo da i na početku svake školske godine grad Vukovar osnovnoškolcima osigurava sav potreban materijal, sve ih dočeka prvog dana. Da, samo sam zaboravio reći, dakle, za stipendije koje radimo u gradu Vukovaru, pored izvrsnosti, mi stipendiramo studente i prošle godine smo izdvojili 270 tisuća eura, ove godine smo povećali na 330 tisuća eura. Upravo je to ona želja da olakšamo studentima školovanje, tako da deficitarna zanimanja primaju stipendije od 160 eura. Oni studenti koji studiraju izvan grada Vukovara, poput Osijeka ili negdje, dobiju 130 eura, a oni studenti koji studiraju u gradu Vukovaru zbog manjih troškova, ipak veći su troškovi odlaska do Osijeka ili Vinkovaca, dobijaju stipendiju od 100 eura i deficitarna zanimanja srednjoškolaca 60 eura. Tako da je i to jedna mjera koju pokušavamo poboljšati kvalitetu studenata, poboljšati kvalitet budžete roditeljima. Pa da, sve košta, sve skuplje, sve košta. Tako je. Tako da smo i osnovnoškolcima na početku omogućili
druge obrazovne materijale, znači bilježnice sa motivima grada Vukovara. I to zapravo na tim motivima grada Vukovara su slike Vukovara i stihovi koje zapravo pišu sama djeca osnovnoškolaca. Ove godine su iz osnovne škole Dragutina Tadjanovića. Na godinu će možda iz neke druge škole, tako da će učenici moći prepoznati i svoje stihove na koricama bilježnica. Dobijaju i sve ostale radne bilježnice, preobuku, sve ono što im je potrebno za početak. Ja volim reći da u gradu Vukovaru roditelji trebaju kupiti samo pernicu i torbu i djeca su spremna za školsku godinu. Što je u redu. Mnogi će se složiti. A hvala vam na gostovanju. I dakle, to sve dokazuje jer smo već drugu godinu za redom u kategoriji Veliki grad dobili prestižnu nagradu za prvo mjesto na nivou Republike Hrvatske. Ove godine smo ušli u uži izbor, u finale. Kako će završiti, vidit ćemo. Nadamo se i ove godine pobjedi. Ne sumnjamo. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bila je ovo emisija Otvoreno s gradom Vukovarom. Doviđenja.